Ja sad više tebi pričam o komplikacijama, a ne da ti pričam pa ovo, pa ono, pa ovo, pa ono. Jasno mi je da dok zijevate i gledate u strop ne možete znati, razumjeti što netko radi u vašim ustima i da se tu svodi stvar na povjerenje i na pedantnost doktora i na dobro iskustvo. Ako za nešto zapinjemo, mi koncem ili četkicom, onda bome zapinjuju bakterije i to mjesto skuplja plak i tu će nam se onda najvjerojatnije dogoditi novi karijes, znači u spoju ispuna i zuba. Sam spoj je ono oko čega se lomi industrija, jer tu pokušavamo napraviti da nešto što lijepimo, dvije različite strukture, zub i neki umjetni materijal, da taj spoj napravimo što boljim, da to dihta. Osnovni preduvjet je suho radno polje, kako ga volimo zvati. Ili ti ga ne možeš lijepiti pločice na vlažan zid, jer bu sve otpalo. Pa tako otpadaju i ispuni i tako ne drže ni rubovi. Od vas očekujemo da budete mirni na stolcu i da zijevate i da budete dobri i da ne gutate i jezikom ne ližete taj zub dok se po njemu radi. I u tom dobrom setupu leži tajna uspjeha. Jesmo li dobro napravili, rekli bi onaj šalung oko zuba, ne? Jesmo li dobro postavili okvir, mi ju zovemo matrica, čuli ste sigurno tu riječ u ordinacijama, jesmo li matricu dobro postavili oko zuba, da to sve što radimo stvarno bude u okviru kako želimo. Nekakvi zatezači, pa kad vas nešto stisnemo, pa kad gurnemo onaj kolčić između zuba, to stvarno je ono, ali je jako, jako važno. Jel bi ti rekla da kad se rade greške pri izradi ispuna, da je najčešće to brzopletost? Je, brzina je. Brzina, a mislim vrijeme je novac. Ne? Znači ako osiguramo doktoru dovoljno vrijeme da to napravi u miru, to njegovo vrijeme bude i vrednovano, znači da za to bude adekvatno i plaćen, onda će svatko taj posao napraviti kako treba. Ako smo u žurbi, ako nas tišće puno toga, ako ne raspolažemo s dobrim materijalima, ako imamo pacijenta koji nam nije suradljiv jer isto nije zbog nečega sretan, tu onda imamo puno prostora za greške. Znači za početak mora biti bezbolno, mora biti suho. Karijes mora biti dobro počišćen. Tu recimo ta bezbolnost dolazi u pitanje. Ako ti čovjek nije anesteziran, onda ga boli, pa ne ideš do kraja, pa ne očistiš, napraviš nekakav kompromis i onda staviš ispod, a da je ispod još ostalo nešto karijesa. Možemo si misliti, a joj, nećemo ići sad ovo čistiti jako, joj, uništit ću više zuba, onda je to sve za krunicu, pacijent nije za krunicu, pa napraviš nekakav ispun koji zapravo nije tu bio indiciran. I ja to sve razumijem, svi mi to znamo i to su sve kompromisi koje život nalaže. Tu niko nije nešto posebno kriv. Ako nam onaj moj šalung ne drži dobro, onda nam materijal negdje može iscuriti sa strane mimo zuba, što tehnički se dogodi, ali na to treba obratiti pažnju i to treba ubrusiti. Prema tome, ako čistite sa četkicom, znači interdentalnom četkicom ili koncem to mjesto i vidite da za nešto zapinjete, javite se doktoru, možda mu je negdje nešto procurilo pa da to ubrusi i makne, u protivnom ćete se tu razviti džep i s tog problema cijeli zub će biti kompromitiran jer je negdje nešto procurilo. Pri završetku, pri obradi zuba nam je važno da taj kompozit bude zapoliran, da to bude uredno, da ti rubovi budu navučeni kako treba i da izgleda dobro i da dihta dobro. I najvažnije što se obrade na kraju tiče je uštimavanje zagriza, odnosno da kad zagrižete pa kad je zub previsok, da se tu dobro razumijete s doktorom, da vas on pita, da vi kažete šta smeta, šta ne smeta. Dobro, to je malo anestezija problematična. Anestezija je problematična, ali koncentriraš se na to što ti neko kaže, aj mi sad ravno zagrizi, onda slušaj i onda ravno zagrizi, a nemoj ići nekud sa strane. Znači upravo ta suradnja je opet bitna, a doktor će dalje vidjeti sa onim našim nekim tehnikama, onim papirićima i to, gdje grizete, kako grizete i da uštima taj zub u zagriz. Ako dođete doma i sutra, preko sutra osjetite da nešto ne valja, vratite se doktoru, recite malo mi je tu visoko, nema problema, 3 poteza, ubrusimo i to je sve ok. Kako tebi djeluje da, jel kvaliteta generalno ispuna raste, jel stagnira, jesu li loši nego nekad bolji, kud vidiš da to ide? Mogućnosti materijala nam pomažu i ispuni idu u boljem smjeru, ali se rasteže želja da se napravi jako lijepo, kvalitetno i dobro u malo vremena. To je opet neki jaz koji treba preći. Znači ne možemo vam pružiti vrhunski ispun, prekrasan, slojevan, u bojama, obrađen, divan. U 10 minuta? U 10 minuta. Kužim, da. Znači, ako hoćeš ispun za 10 minuta, napravit ću ti ispun za 10 minuta. I bit će dobar. Nije da neće. Znači, on će kemijski biti ok. Ali neće biti onako lijep i onako divan. Ali ako nije isto da li plaćaš nešto što se radi 10-15 minuta ili plaćaš nešto što se radi 45 minuta. Ako zahtijevate ispun koji izgleda tako kako izgleda nakon 45 minuta, onda je fakat fair i da taj ispun košta više od onog za 10 minuta.
Postoji par zgodnih trikova, imamo nekakvu boju za karijes, recimo četkica, kapljica, sve se oboja i ono gdje nam je još karijes ostao koji smo zaboravili počistiti, možemo vidjeti. Jer to svi koriste taj karijes? Pa ne uvijek, ne nužno svi. Znači tome može biti trik da je može loša. biti trik, ali to je opet vrijeme, opet, ne, to su sve dodatni potezi. Zatim je trik u tome da se koriste stvarno kvalitetni materijali, onaj takozvani bond, ono naše ljepilo, i kompozitni materijal koji je na razini zadatka, koji može podnijeti i žvačne sile ako smo u stražnjem zubu. One naše lampe s kojima osvjetljujemo, ne? Mi kad taj materijal osvjetlimo, on se stvrdne, znači od onog tijesta, kad ga osvjetlimo, dobijemo čvrsti tvrdi materijal. No, kapacitet njegovog stvrdnjavanja nije isti na vrhu otkud počinješ osvjetljavati i dolje pri bazi. A ono gdje najviše trebaš da ti se primi za zub je u bazi ispuna, u samom dnu. I onda treba dodatno sa strane još, mi uvijek, moja asistentica, svaki zub još sa svake strane dodatno osvjetljava nakon što ja maknem matricu, da budemo sigurne da nam je ispolimerizirano, znači stisnuto sve dolje uz rub zuba, uz zubno meso. Opet vrijeme, još 20 sekundi, još 20 sekundi. Kad to sve stavite na okup, imat ćete dobar ispon.